Toranj. Vukovar sa cjaji obojan. U redovima ulice stoje. Zelene se drvoredi, Dunav se plavi. Krovovi su crveni, sve je svoje boje. Stegnuti sjećanje i slike strašne na sve te zemlje boli i suze, na sivilo, hladnoću i strepnje naše i radosno živjeti dok nas bude. To svrha tornja ponosnog, zaliječenih rana on sam sada priča, sve vidi oko sebe, proljećem okupan i ostaje zauvijek na koti ovoj poput gorostasnoga mladića. Hrvatsku povijest je stvarao i sam je postao najljepša priča.